Kupujete svoj prvi stan, za početak nešto manje, ili je došlo vrijeme za proširenje stambenog prostora? Možda želite imati svoje mjesto pod suncem, svoj apartman na moru. U ovom proljetnom valu zabavne akcije Dan za stan, stanove možete razgledati u čak 11 hrvatskih mjesta, od centra Zagreba do najatraktivnijih odredišta na Jadranu. Uvjeti kredita su povoljniji, a kamatna stopa je fiksna čak 4 godine. Tu su i druge pogodnosti i uštede. Instrument osiguranja samo je stan koji kupujete. Ne plaćate interkalarnu kamatu ni naknadu za obradu kreditnog zahtjeva. Nije potrebna procjena nekretnine, kao ni status klijenta banke. Stanovi u ovoj ponudi mogu se, naročito uz povoljne kreditne uvjete, uklopiti u različite životne potrebe i planove. Stanove možete razgledati vikendima od 16. ožujka do 21. travnja, a bankari Zagrebačke banke pružit će vam sve informacije o uvjetima stambenog kredita i kupnji stana za koji ste zainteresirani. Vrijedi pogledati stanove u ovoj akciji, tim više što je već najavljeno u medijima kako će država uskoro započeti s ponovnim subvencioniranjem stambenih kredita građana. Subvencijom države kupci novih stanova imaju pogodnost da u prve 4 godine otplate plaćaju samo polovicu mjesečnog anuiteta kredita. Drugu polovicu podmiruje država. Kad sve zbrojite, uvjeti kupnje stana doista su povoljniji. Pozivamo vas da odmah dođete u najbližu poslovnicu banke i provjerite sve mogućnosti.